davno su govorili duhovni učitelji, kršćani koji mole, oni se spasavaju, koji ne mole, oni propadaju. Znači, bez molitve mi ne možemo živjeti, ne možemo funkcionirati. To je hrana za našu dušu. Međutim, molitvu ne smijemo shvatiti samo kad nešto trebamo, kad smo u nevolji. Nego molitva je komunikacija s Bogom. Dakle, u molitvi uvijek moramo shvaćati da je Bog osoba, dakle, Otac je osoba, Isus je osoba, Duh Sveti i Marija. Mi smo osobe i na taj način mi ulazimo u jedan vrlo intiman, vrlo prisan odnos s Gospodinom. Zato je u molitvi najvažnija ljubav, da smo u ljubavi s Gospodinom, onda će on uslišiti sve naše molitve. Nedavno me zvala jedna gospođa, kako je sin stradao u prometu, nalazi se u bolnici u teškoj situaciji i ona zove da molimo za njega, da se oporavi, da ozdravi. Ja sam rekao, pa naravno, molit ćemo za njega svaki dan da ga Gospodin digne. Međutim, molitva nije samo kad nešto trebamo, nego molitva je uvijek biti u Božjoj blizini, biti u Božjoj prisutnosti, zapravo grijati se uz Božju blizinu. Ako tako shvaćamo molitvu, da je to jedan prisan odnos s Gospodinom, onda Božja ljubav, Božja nježnost, Božja dobrota, strpljivost ulaze u nas. Ako čovjek ne moli ili ne moli na pravi način, onda ništa u nas ne može ući. Evo, tako bi trebalo osobno se s Gospodinom povezati kroz molitvu. Međutim, postoji đavao koji nas želi spriječiti, želi nas omesti u molitvi, da ne molimo zato što molitva ometa njega i molitva ometa njegove planove. Evo, na primjer, danas kad vidite ljude koji su agresivni, psovači, koji proklinju, ogovaraju, prostače i izgovaraju ružne riječi, to su samo znaci da ti ljudi ne mole. Jer ako čovjek ne moli dobro, onda u njega ništa ne može ući. Ništa dobro ga ne može ući. Ako moli da je povezan s Gospodinom, onda ono što je Božje dobro, kao nabujala rijeka, ona ulazi u čovjeka. Kaže Sveti Ignacije Loyola, kad mi molimo, ako molimo dobro, onda se nešto mora dogoditi u molitvi. Dakle, ili će netko ozdraviti, netko se osloboditi, netko će čuti Božji glas, netko vidi neko svjetlo, osjeti toplinu, strujanje u svome tijelu, netko plače, netko se smije. Nekome dolaze ljudi na molitvu, okupljaju se i tako dalje. To su znakovi da je molitva dobra. Međutim, ako mi molimo, recitiramo molitve, ako nabrajamo samo molitve, samo odrađujemo, onda možda zaboravimo moliti. Dakle, to sam vas htio pitati, kako moliti? Mnogi ljudi kažu, pa molim ne znam koliko krunica dnevno ili nešto, ali ništa se ne događa. Nije dovoljno samo izgovarati molitve, recitirati, nego treba moliti. Zato ja preporučujem zapravo svaka molitva koju mi molimo, one su dobre, i krunice, devetnice i ne znam ni ja, razne molitve litanije. Međutim, kad molimo, onda treba malo i zastati, malo zatvoriti oči, čekati, pustiti da i Bog progovori. Molitva je dijalog s Bogom, to nije monolog. Jer Bog bi nekak htio progovoriti nama, ali ne može doći od nas do riječi, samo mi govorimo. Znači, pogotovo kad se moli krunica, dobro je ulaziti u tajstva Isusova života, biti tamo u kontemplaciji, pustiti da srce moli u nama, nekako se prepustiti Božjoj ljubavi da ona radi u nama. Snagu molitve su mnogi doživjeli upravo kod vas u Šurkovcu. Što se događa i zašto se to mnogim, evo čuli smo malo prijašnjeg gosta Roka koji isto to ispričao, dakle on kad je došao u Šurkovac upravo mu je ta snaga molitve promijenila život. Pa da, molitva čini čudesa. Ako ona može promijeniti svijet, promijeniti čovjeka, zato je u molitvi uvijek važno imati pouzdanje u Gospodina, povjerenje u Gospodina, da je on tu, da nas on sluša, da nam je blizu, da nas on promatra i da mi ulazimo u jedan vrlo bliz odnos s njime kroz molitvu. Naš duh se povezuje sa Božjim duhom, tako da po našim plodovima koji se poslije vide, onda se poznaje da je molitva autentična, a to su i radost, jer Isus kaže bit ćete prepoznatljivi po plodovima. Tako, ako iskreno molimo, onda će se to vidjeti u našem životu, u našim obiteljima. Događaju se i ozdravljenja, naravno, koja su
bilo tjelesna, fizička ili čak duhovna. Dakle, Pa naravno, Isus je rekao, u moje ćete ime liječiti bolesnike, izgoniti đavle, ištite i dat će vam se, tražite i naćete, molite i primit ćete. I to jednostavno i danas to se događa, ali naravno bitno je i vjerovati to što molimo, ne samo moliti, nego vjerovati da će Gospodin to učiniti. Jer molitva hrani vjeru i ja bih rekao da mi u životu često trpimo, bolesni smo, jadni, siromašni, ne ide nam u životu jer imamo slabu vjeru ili ne vjerujemo na pravi način. Jer vjera ne znači samo vjerovati da Bog postoji, da je On stvorio svijet. To vjeruju i muslimani, jehovni svjedoci vjeruju u Boga i đavao vjeruje u Boga da Bog postoji i dešće pred njim. Nego vjera ne znači vjerovati da Bog postoji, nego da me Bog ljubi. Znači vjera znači da je Isus se utjelovio, da je živio na zemlji, da je umro, da je uskrsnuo, da je On živ, da ozdravlja danas, da je prisutan, da je s nama, da nas nikad neće napustiti i ostaviti, da je uvijek blizu nas. I kad mene ljudi pitaju što je za tebe vjera, za mene vjera znači Isus je uvijek sa mnom. Znači to uvijek znači zauvijek, a naravno vjera znači vjerovati i ono sve što je Isus govorio. Da postoji raj, da postoji sud Božji, da postoji pakao. Vjera znači vjerovati da je Isus prisutan u presvetom otarskom sakramentu, da možemo učiniti dobra djela. Vjernik onaj koji prašta, molitva je povezana s praštanjem. Jer, kaže jedna gospođa, ja sam velika vjernica, ja sam puna vjere, ali nikako ne mogu oprostiti svojoj susjedi koja me ranila, koja me povrijedila. I ona je dobila odgovor, gospođo, onaj tko je vjernik, tko je pun vjere, on oprašta odmah i zaboravlja. To je znak da je netko vjernik, jer piše u Svetom pismu, bez vjere ne možemo ugoditi Bogu. A to znači s vjerom u Gospodina možemo njemu ugoditi. I zato ako čitamo Sveto pismo, vidjet ćemo tamo kako su bolesnici slijedili Isusa i oni su ozdravili. Zašto? Pa zato što su vjerovali u njega. I nakon smrti su došli u raj, došli su u Isusu zato što su vjerovali. Zato je vjera majka ozdravljenja, majka čudesa, kako su govorili sveci. I rekao bih da je vjera u Isusa Krista je putovnica, jedna iskaznica za ulazak u nebo, ulazak u Božje kraljevstvo. Jer jedina valuta koja postoji u raju, to je vjera u Gospodina. Vjera te tvoja spasla, Isus kaže, neka ti bude po tvojoj vjeri. Zato smo pozvani vjerovati i imati u njega povjerenje, pouzdanje uvijek.